Dobrodošli još jedan video na RAM kanalu. Da se zahvalim na gledanju i danas ću vam pokazati kako kalemiti jednu trešnju, a u globalu tako se kalemi i sve druge vrste voćke. Znači prvo ćemo osjeći na željenu visinu, a zatim ćemo vratiti da nam nije kora negdje zaguljena i okolo sve fino dati sasjeći prema sebi. Znači prema sebi. Ne baš baš lijepo. Sada je to obrađeno i sada ćemo ga cijepiti na polovinu i rascijepiti. Sada ćemo primiti kalem. Znači, primit ćemo kalem. I izgleda ovako. Sad ćemo krenuti drugi kalem. Ostane ovaj put, postoje ovaj sad.
Sada ćemo ovaj visočiji posjeći iznad trećeg čvrstog kupa. Ovaj drugi nećemo. Stavit ćemo malo drvopisa. Motamo, ne može ući zrak, voda. Da ne bi trebalo ući ni zrak, ni voda jer je fino zametano. To je to. Ja još na kraju dodam malo drvopisa oko. Znači, da budem siguran da neće procuriti, neće uhvatiti. Voda je nešto. Dodam malo drvopisa i onda sam siguran da će biti 100% dobro.
to je to.